Pozdrav svima, danas otključavamo Sumeru glider koji se dobiva na 10. levelu reputacije. Prvo ćemo bounties uraditi. Ekvipit ćemo kompas za chestove, možda na ultimno koji chest. Ovaj gadget se dobiva, ako se dobro sjećam, na 7. levelu reputacije. Jedan bounty je završen, još dva. Još jedan bounty, ovaj je otporan na hydro damage. I još samo questovi su ostali.
Još zaboravio sam čestove tražiti. Olo. Ovo je bio achievement za 10. level reputacije. A je, gdje su ga bacili? Jedan savjet, pokupite sve što vam padne pod ruku, pa čak ako je to neki resurs kojeg ima na svakom ćošku, kad tad će vam trebati. Ako ništa drugo, možete ga zamijeniti za bolje resurse. I to je to.